iako neslužbena, na Korzu ipak održana karnevalska povorka. Večera se na gatu Karoline Riječke pali pusta, maškare vraćaju ključeve grada riječkom gradonačelniku. Olujna bura s orkanskim udarima rušila krovove i stabla, izazvala poteškoće u prometu, riječki vatrogasci izašli na nekoliko intervencija. Sveučilište u Rijeci pokreće novi poslijediplomski specijalistički studij. Upisi započinju u svibnju. Bijeli osvojili Poljud. Pogotke za Rijeku postigli Drmić, Vučkić i Krešić. Sutra na Kvarneru djelomice sunčano uz porast na oblake poslije podne. Puhaće umjerena bura. Iako je velika međunarodna povorka riječkog karnevala odgođena za ljetni period, kraj petogodišnjeg doba okupio je mnoštvo ljudi na Korzu. Duh karnevala nadjačao je i epidemiološke mjere. Pozdrav svima sa Korza, korona nam ne može ništa, otjerat ćemo je! Dođite svi u 7, paljenje pusta i primopredaja, idemo, naš meštar ide u penziju, novi dolazi, volimo vas svih, dođite! Pošto nam sada dolazi opet naš euro, mislim da je maska opet obnovljena u novom stilu i tako dalje. Raduje me biti tu na riječkom karnevalu sa mojim ljudima, mojim prijateljima s kojima sam stekao nova poznanstva i druženje. Tako da se nije se moglo desiti da zaobiđamo Rijeku, da ne dođemo u Rijeku. Nekoliko karnevalskih udruga i ove se godine okupilo na Delti oko podneva, na mjestu s kojeg inače kreće karnevalska povorka. Maškare su tu kada je mjesto. Zadnja nedelja, prijeme su pusta, obično pa samo po Korzu, tako ćemo i ovo leto. I lane smo, i ovo leto ćemo, i drugo leto ćemo. Pa sad ćemo po Korzu, malo se zabaviti, malo vidjeti čaj ima. Ja nisam bila po butigama dugo vremena, pa ću malo izlogi pogledat. Buru nedeljno poslje podne ispunila je muzika i veselje raznih grupa. Nas, ne znam koliko nas tu, 40-ak će nas biti i još sa nekim maškaranim grupama koje budu pasale po Korzu da se malo vidimo i podružimo. Tako da evo ga, neformalno druženje. Pozdrav iz Rijeke, iako nema karnevala, mi smo se ovdje okupili malo dozatan samo za današnji dan. Dođite svi na Korzu! Spontano okupljanje preraslo je u pravu karnevalsku povorku na Korzu. Mi ne možemo biti da u podne, na dan karnevala, ne prođemo Korzom. Dakle, ovo nije organizirano, organizirano će biti večeras. Jezda su tužne vremena i COVID i Ukrajina, ali eto, ali to moramo bilježiti. Nama nije došla ni cijela grupa, nego tako pomalo, ali jednostavno ne možemo biti kući danas. Grupa je iz Šoprana u Mađarskoj, zapravo iz sela Koljno gdje su većinski Hrvati. Sastava eto u znak solidarnosti sa ljudima koji sad trenutno pate. Večeras su 19 sati na gatu Karoline Riječke službeno će završiti 39. Riječki karneval. Predaja ključa gradonačelniku, ispraćaj meštra Tonija i paljenje pusta dio su organiziranog programa. Novi meštar, Sandi Pribanić, objaviti će svima priželjkivanju vijest datum ljetne karnevalske povorke. Živio pust i pozdrav svim ljudima dobre volje! Tijekom noći i u jutarnjim satima olujna bura na Kvarneru je rušila drveće, preokretala kontejnere i čupala semafore. Na dječjem vrtiću Rastočine bura je dignula krov, no brzom intervencijom nadležnih službi ostaci krova su uklonjeni, pa će roditelji djecu sutra moći normalno odvesti u vrtić. Tijekom noći i jutra u nekoliko navrata intervenirali su i riječki vatrogasci. Normalan radni dan uslijed povećane bure, znači bilo je oko 15 intervencija od 7 sati do 13. Uglavnom tehničke intervencije grane i stabla i od toga bile su 3 intervencije požara dimovodnih kanala. Zbog jakog vjetra tijekom dana su u prekidu bile katamaranske linije, a Krčki most je do podneva bio zatvoren za sav promet. Prva marčana bura uranila je 2 dana. Na sreću nije učinila veliku štetu, no do završetka zime slijede nam još 2. U Primorsko-goranskoj županiji danas je 105 novooboljelih.
U riječkom KBC-u liječi se 69 COVID pacijenata, od kojih je četvero na respiratoru. Jučer nije bilo preminulih osoba. S obzirom na dosadašnju procijepljenost, ali i preboljenje COVID-a u općoj populaciji, masovno cijepljenje u organizaciji Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije od sutra se više neće održavati u dvorani na Zametu, a cijepni timovi premještaju se u produžetak pri glavnoj zgradi zavoda na adresi Krešimirova 52A. Radno vrijeme novog glavnog cijepnog punkta je svaki radni dan od 8 do 19.30, a subotom od 8 do 15 sati. Kastavci su se danas prisjetili svog sumještana i suborca, poginulog branitelja Emila Miftarevića, pripadnika druge satnije 111. brigade, koji je život izgubio na današnji dan prije 30 godina kod Ličkih Jesenica. To je bio jedan tragičan dan. Bila je jedna kontrola terena, jedno jednostavno izviđanje je bilo, M je bilo prekid paljbe, znači trebali su biti sigurni, a no, to se pretvorilo u veliku tragediju i M su naletili na oskušnu minu, M su četnici pucali na njih i petero nastradali. To je taj dan koji se mi moramo prisjetiti. Nakon mise za sve poginule branitelje, kastavski branitelji u prisustvu izaslanika ministra branitelja položili su vijence i na Miftarevićev grob. Mi u Ministarstvu hrvatskih branitelja i nastojimo obilježiti svaku žrtvu, pogotovo prve žrtve koje su pale sa određenih područja. Vi znate da na ovom području nije bilo ratnih djelovanja, ali s obzirom da se cijela Hrvatska uključila u Domovinski rat, pa tako i ovaj kraj koji je dao veliki obolik kroz 111. brigadu, kroz specijalnu policiju i ostale postrojbe koje su formirane na ovom području. A pokojni Emil, evo kako znate i sami, on je prva žrtva iz grada Kastva i mi nastojimo obilježiti svaku tu žrtvu koja je pala za slobodu Hrvatske. U Domovinskom ratu sudjelovalo je oko 300 branitelja iz Kastva. Od ovog semestra Sveučilište u Rijeci pokreće novi poslijediplomski specijalistički studij, Urbani studij. Sasvim novi inovativni program kojim ostvarujemo jedan od važnih strateških ciljeva, a to je ostvarivanje interdisciplinarne suradnje u području visokog obrazovanja na međunarodnoj razini. U ovaj će studij, osim Sveučilišta u Rijeci, biti uključene brojne znanstvene međunarodne organizacije, ali i stručnjaci, znanstvenici i umjetnici orijentirani na studij iz širokog okruženja. Sam cilj studijskog programa je zapravo promišljanje urbanog razvoja i stjecanje kompetencija, naročito praktičnih kompetencija, za suočavanje s problemima koje predstavljaju već izgrađeni infrastrukturni objekti u postojećem nekakvom prostoru. Aspekt razvoja grada pratit će se multidisciplinarno, a u sadržaje samog studija, pored urbanizma, arhitekture i građevinarstva, bit će uključeni i sadržaje iz povijesti, povijesti umjetnosti, kulturologije, antropologije i sociologije. Studij će moći upisati studenti raznih ranije stečenih zvanja. To sasvim sigurno mogu biti arhitekti, građevinari, mogu biti ljudi koji se bave razvojem gradova, urbanisti, oni koji se bave društvenim razvojem grada. Tematski koordinator, odnosno selektor studijskog programa, bit će Idi Sturato, koji će za generaciju određivati zapravo tematsko područje kojim će se baviti. A ono će biti zaista prezentirano kroz realne probleme određenog dijela grada ili neke gradske strukture koja se uzme kao obrada problema. Voditeljicom studija imenovana je prorektorica Marta Žuvić. Studij traje 3 semestra. Natječaj je raspisan, upisivat će se 12 studenata, a upisi će biti u svibnju.
Rijeka je sinoć slavila na Poljudu. Velika pobjeda u jadranskom derbiju ostavila je tako bijele u utrci za vrh prvoligaške ljestvice. Za golove su se pobrinuli Drmić u 17. minuti, Vučkić je matirao Subašića 16 minuta kasnije. Hajduk je samo uspio smanjiti preko Livaje, a konačni rezultat utakmice Hajduk 1, Rijeka 3 postavlja Krešić u 86. minuti susreta. I slavlje moglo početi. Želio bih čestitati dečkima i stožeru i svima danas na odličnoj energiji i borbenosti i potpuno zasluženo 3 boda. Igrali smo još drugo poluvrijeme protiv vjetra i svega. Malo smo se stisnuli iza i u pravo vrijeme smo zabili 3. gol da mirno privedemo kraju utakmicu. Utakmicu je pratilo oko 14.000 navijača, a novoj pobjedi u jadranskom derbiju veselili su se na Poljudu i mnogobrojni navijači Rijeke. Znamo koliko je ova pobjeda bila bitna navijačima i općenito jedna velika utakmica za nas i mislim da smo u tom prvom poluvremenu jako dobro odigrali, imali smo kontrolu igre i lopta je išla. Hajduk nam nije previše problema stvarao, dok u drugom poluvremenu kad smo igrali uz vjetar, jednostavno Hajduk nam se jako dosta stisnuo, što je bilo očekivano. Nama je falilo više mirnoće u pasu, falilo nam jedan kvalitetan kontranapad, tako da malo smo utakmicu zakuhali sa tim golom 2-1, ali generalno zasluženo pobjedili. Rijeka se ovom pobjedom domogla 49. boda. U sljedećem kolu na Rujevicu dolazi Slaven Belupo.